A neuobičajeno poslijepodne danas na Maksimiru nogometaši Dinama učili su postupke oživljavanja osoba koje dožive srčani zastoj. S njima je bio Stipe Antonijević. Pumpalo se danas na Maksimiru, no u pitanju nisu bili sklekovi, već tečaj reanimacije. Životopisno su instruktori objašnjavali Dinamovcima. I radiš kompresija. Kompresije radiš 110 u minuti, to ti je tempo pjesme Stay Alive. Znaš je pusti. Stay Alive, Stay Alive, Stay Alive. Dragi snimaju nas. Inozemna pojačanja svladala su tehniku. We must to check first if the person breathe. If you don't breathe, we must to do 30 times on the chest. Posljednji korak, usta na usta i novo oduševljenje Duje Ćopa. Veselje na Maksimiru dio je akcije Oživi me, kojim se želi podignuti svijest o važnosti poznavanja jednostavnih postupaka oživljavanja. Drago mi je što ste došli ovdje da naučimo kako možemo pomoći u takvim situacijama. Imali smo nekoliko slučaja u Portugalu kada je nogometašima stalo srce na terenu, tako da je dobro znati ove stvari. Čak 9000 ljudi na godinu umre od zastoja srca, jer im nitko u blizini ne pruži osnovnu reanimaciju. Svake minute gdje nitko ne čini ništa i ne pomaže osobi u srčanom zastoju, šanse za preživljenje osobe padaju za 10 do 12%. Stoga ne dopustite da vas neznanje spriječi u spašavanju života.